Pakoštana je mjesto na privlaci između Vranskog jezera i mora, između dviju voda, između slatkog i slanog. Smješten je na samom središtu Jadranske obale. Neposredna blizina Zadarske i Splitske zračne luke omogućuje brz dolazak na ovo područje. Nudi se bogat izbor smještaja u privatnim apartmanima, pansionima, turističkim kampovima koji su uređeni po svjetskim mjerilima. U blagodatima mediteranske prirode i ljepote Pakoštanske rivijere svatko može naći kutak ljetnog raja, djeca u igri u pjesku, odrasli u sjenu borove šume, zaljubljeni i oni koji vole romantiku uvalama obližnjeg otočića. Pakoštana je jedinstvena po svojim prirodnim ljepotama. Volimo za sebe reći da smo kao Hrvatska u malom, da imamo i otoke, i more, i krasnu obalu, divne plaže, da imamo jedno lijepo zaleđe sa najvećim jezerom u Hrvatskoj, Vranskim jezerom, da imamo plodna polja, izvore vode, vidikovce, tako kao Hrvatska, ali sve u malom. Nedaleko od Pakoštana nalazi se Park prirode Vransko jezero. Ovo je ujedno i najveće jezero u Hrvatskoj. Obilo je velikim brojem slatkovodne ribe, što ga čini pravim malim rajem za ribolovce. Ovdje se nalazi i ornitološki rezervat, gdje borave mnoge ptice močvarice, što ga čini vrlo posebnim. Ovo nije samo čarobno mjesto za ribiče, nego za sve vas koji ga posjetite. Ja sam ponosan, moja općina izgleda kao Hrvatska u malom. Znači, postoji priobalni dio, otočni dio, zaleđe. Tako je jedna raznolikost i to je ono što nas najvjerojatnije razlikuje od drugih. Fortuna spada u tip guleta. To su brodovi namijenjeni za jedrenje i plovidbu u grupi luksuznog turizma Hrvatske. To je znači ponuda koju Hrvatska može dati da bi unaprijedila svoju ponudu. Znači da nije naša ponuda samo na hotelima, apartmanima i već i unaprijed poznatim vidovima. Ko su vam najčešći gosti? Naši, domaći gosti, Hrvati ili neki stranci? Uglavnom su stranci. Pakoške mažuretkinje djeluje već 11 godina. Osnovane su daleke 1996. godine, a proizašle su iz folklora. Danas su najstarije mažuretkinje na tom području, ali najpoznatije zahvaljujući visokim i zavidnim rezultatima koji su postizale na brojnim županijskim, regionalnim, državnim i europskim natjecanjima. Pakoške mažuretkinje prepoznatljive su po svojim odorama u mornarskom stilu, sa kojima ponosom predstavljaju svoje mjesto. To su jedinstvene mažuretkinje u Europi koje imaju zlatne štapove. Privlače vas morske dubine. I mene su. Da li vas je strah? A i mene je, ali ću naučiti u jednom danu kako zaroniti. Pokazat ćete mi da li je to teško ili nije i da li se ljudi boje ići u vodu, to jest u more. Pa ja mislim da se ljudi ne bi trebali bojati ronjenja, to je jedan, ajmo reći, rekreativni sport gdje nema nikakvog straha, treba samo poštivati neka par osnovna pravila i imati dobrog instruktora koji će vam se pokazati. Kako vrijeme brzo leti, složit ćete se sa mnom. Tako smo mi došli do kraja ovo tjedne ispričane priče. Ispričali smo vam 1000 priča o Pakoštanima. Onu jednu morate otkriti sami. Vidimo se ponovno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!